Thank you.
Neobično nam je drago da možemo biti prisutni u ovakvom jednom događaju, u ovoj procesiji. To nije samo bavarski, niti njemački događaj, to je jedan globalni događaj koji se prati diljem svijeta. Tako je, evo danas su ovdje ljudi prisutni iz cijelog svijeta, turisti iz cijelog svijeta, tako da je to jedna izvrsna promidžba Hrvatske, ne samo za bavarsko ili njemačko tržište, već i šire. Posebno smo ponosni da su tu prisutne danas tri naše udruge, Viteško-alkarsko društvo, Kulturno-umjetničko društvo Posavina i Karlovačka gradska straža, a time poseban naglasak stavljamo na promidžbu kontinentalne Hrvatske i naše promidžbe naše kulturne baštine.